naša prva gošća, politička i tajnica SDP-a Mirela Ahmetović. Dobar dan, dobrodošli u Newsroom. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, utorak, ponovo drastičan skok cijena goriva. Mi to pratimo, naravno, kao i svi građani, iz tjedna u tjedan. To raste, raste. Istječe i sada ove mjere koje je vlada donijela na ovoj tromjesečnoj razini. Što vi očekujete? Je li trebalo već intervenirati? Pitali smo to danas premijera. On kaže da vlada će nešto poduzeti, ali vidimo još se ništa ne poduzima. Da, u svakom slučaju treba nešto poduzeti, naravno. I naravno da vlada, kao i čitavo ovo vrijeme, nekako kasni i kaska, predugo razmišlja i djeluje interventno, odnosno gasi one male požare koji izbijaju. Netko je neki dan čak to usporedio sa začepljivanjem rupa na brodu koji naprosto propušta već u toliko rupa da nemate više elemenata i načina kako uopće popuniti sve te rupe. Ono što je bitno što se tiče poskupljenja goriva, naime, mi smo se doveli do toga da smo iskoristili onih 90 dana, dakle utorak ističu, a još danas ne znamo uopće kako ćemo postupiti, odnosno građani naprosto strahuju. Čekaju taj utorak i strahuju što će biti, hoće li vlada na vrijeme postupiti. Naravno, danas se uži kabinet. Premijer je rekao da će oni razmotriti sada koje su im opcije na stolu. Spominjao je te trošarine između ostalog, što je možda najjednostavnije. Rekao da će to vlada držati sve dok treba, dakle sve dok će cijene dalje ovako divljati, a po svemu sudeći hoće i dalje, jer to sve naravno ima svoje uzročno-posljedične veze s ratom u Ukrajini, da se građani ne moraju bojati. Dakle, sutra je vlada, možda već sutra budemo imali konkretno rješenje. Odlično, ja se i nadam i preporučujem i apeliram da vlada zaista već sutra izađe sa novim mjerama, jer je i psihološki učinak jako velik po pitanju i ne samo rasta cijena energenata, nego općenito rasta cijena inflacije koju vlada zapravo ne drži pod kontrolom i nekako se ni ne trudi niti taj psihološki efekt, ali niti onaj stvarni efekt na one siromašnije u što većoj mjeri smanjiti. Dakle, SDP, znate i vi, znate i čitava javnost, je odmah zapravo kad su bile prve naznake poskupljenja goriva davao svoje prijedloge mjera. Moramo priznati, vlada Republike Hrvatske je i dio naših mjera uvažila po pitanju smanjenja trošarina. Tu ima još prostora, definitivno, i to na način da se ne mora ugrožavati onaj željeznički i cestovni sektor koji se i financira iz tog dijela, dakle iz trošarina. Znamo da i u proračunu računamo na veći prihod od trošarina nego što smo planirali prilikom onog prvog plana proračuna kad smo ga zapravo usvajali u 12. mjesecu prošle godine. Dakle, prostora apsolutno ima. Mi očekujemo da će upravo na taj način vlada i reagirati. Evo, i naš zastupnik Siniša Hajdaš Dončić je i rekao da je vrijeme i za uvođenje onih plivajućih trošarina. Dakle, apsolutno su sve karte na stolu. Samo je pitanje, dakle, odlučnosti vlade Republike Hrvatske da te mjere konačno i primijeni. Dobro, ali vaš kolega Boris Lalovac, bivši ministar financija, kaže da se tim trošarinama može eventualno utjecati do 40, između 40 i 70 lipa, a cijene i dalje rastu. Dakle, neki taj oblik državne intervencije je ipak ograničenog dometa. Uvijek je oblik državne intervencije ograničen. Dakle, naravno da ne može država anulirati apsolutno sve efekte koji su uzrokovani ogromnim rastom cijena energenata i općenito inflacijom. Inflacija jest svjetski problem, ali Republika Hrvatska, vlada Republike Hrvatske mora misliti o građanima Republike Hrvatske. Dakle, ne treba se uvijek izvlačiti na to, pa dobro, tako je u cijeloj Europskoj uniji ili tako je u cijelom svijetu. Moje pitanje i pitanje svih nas prema vladi Republike Hrvatske, prema državi, treba biti: jeste li vi iskoristili apsolutno sve instrumente da zaštitite hrvatske građane? Mislim da do danas još nisu. Dobro je da imamo prostora, dobro je da imamo prostora reagirati i ja očekujem da zaista vlada i reagira. Dakle, svako smanjenje tih cijena je dobrodošlo. Ne trebamo minimizirati efekte smanjenja cijena na gorivo ako će ono pojeftiniti jedan spremnik benzina, pa makar i 20 kuna. Dakle, vi vidite kakva je inflacija, odnosno kakvo je povećanje cijena na osnovne živežne namirnice, dakle, penje se, mislim da je u travnju ove godine, u odnosu na travanj prošle godine, oko 10%, nešto ispod 10%. Dakle, ali na pojedinačne namirnice, tu govorimo o inflaciji od 20 do 30%. Dakle, oni osnovni proizvodi rasli su u cijenama za preko 20%. Dakle, to su oni proizvodi koji kupuju upravo najsiromašniji građani. Pustimo one proizvode koji su rasli 2, 3 dobro, ili 5%, znamo a zbog kojih se izravnava taj prosjek. Vlada je intervenirala smanjenjem stopa PDV-a.
to naravno očito nije imalo tolikog učinka, niti se to moglo u trgovinama dobro pratiti i precizno, jer su neke trgovine već pri najavi išle sa smanjivanjem tih cijena. Mi cijelo vrijeme imamo ovu inflaciju. Dakle, očito da ipak taj efekt na cijene ovih najosnovnijih živežnih namirnica nije postignut. A što je rješenje onda da se barem ta nekakva bazična potrošačka košarica, ono što svakodnevno svatko od nas mora imati doma, kako tu spriječiti daljnji rast? Je li to uopće moguće s obzirom da ni zamrzavanje cijena nije dugoročno neko rješenje? Da, pa evo, to je pravo pitanje. Dakle, u ostalom SDP će kroz nekoliko dana izaći sa svojim novim prijedlogom mjera protiv inflacije. Ono što moram ovdje ponoviti jeste da smo zadovoljni da je vlada i onaj prvi paket SDP-ovih mjera, dakle SDP-ovog prijedloga, uvelike usvojila. Dobro, nije usvojila sad nekih ključno velikih otkrivanja tople vode. Nema. Ali evo, ako dozvolite da završim, nije usvojila onu ključnu mjeru usklađivanja mirovina na način da se inflacija ne smanjuje zapravo kupovna moć onih najslabijih, a to jesu definitivno umirovljenici, pored onih radnika koji zarađuju do 4000 kuna mjesečno. Međutim, ono što je bitno je činjenica da je vlada odustala od monitoringa cijena, gdje su onda zapravo trgovci iskoristili te inflatorne pritiske i naprosto su unatoč smanjenju PDV-a taj prihod od PDV-a pripisali sebi, ne građaninu, ne krajnjem potrošaču. Iako je SDP apelirao na vladu Republike Hrvatske i u saborskim raspravama i na preskonferencijama i u medijskim istupima, naprosto nismo uspjeli nekako učiniti to da vlada razumije, da Ministarstvo financija razumije koliko je važno uvesti taj monitoring cijena. Pa danas vam je... Uvešće se vjerojatno vrlo skoro, ide nekakav natječaj za ove, kako je to i ministar Marić u nekoliko navrata objašnjavao, za civilne udruge koje se bave time. Dakle, bit će neke očito crne liste trgovaca koji neopravdano dižu svoje cijene. A gdje je onda gdje je Agencija za zaštitu poštenog tržišnog natjecanja zapravo? Gdje je Agencija za zaštitu potrošača? Mislim, postoje i institucionalni okviri putem kojih se može organizirati monitoring. Uostalom, i istaknuti dužnosnici Europske komisije su posljednjih dana isticali da je upravo vlada Republike Hrvatske ta koja je odgovorna za monitoring cijena, koji je zaista jako važan instrument i prilikom uvođenja eura. E sad pogledajte u kojoj smo mi situaciji, budući da vlada nije uvela monitoring cijena zbog inflatornih pritisaka, kada su cijene se dizale 20-30%, ona je naprosto odlučila odustati sada od monitoringa cijena zbog uvođenja eura, jer će se naprosto zaokruživati, kada bude konverzija, zaokruživati na 2-3% višu cijenu. Pa su valjda pomislili, pa dobro, inako su cijene narasle 20-30% i 2-3% još dodatnog povišenja cijena zbog eura, neće krajnji potrošači ni osjetiti. Drugačiji se postoci komuniciraju u vladi, kažu da je inflatorni učinak uvođenja eura nekih 0,2%. Pa moraju komunicirati što niži, jer baš zbog nedovoljnog činjenja oko inflatornog pritiska, zbog ogromnog rasta cijena iz tih razloga, vlada mora nekako umiriti stanovništvo da će idući rast zbog uvođenja eura biti daleko niži, odnosno da naprosto ovaj psihološki efekt malo umire, da malo ublaže zapravo svu ovu diskusiju koja se pojavila u javnosti. Kažete da će SDP uskoro predstaviti svoj paket mjera, možete li nam reći što predlažete konkretno? Da. Evo, premijer često zamjera oporbi da nije konstruktivna, evo da čujemo koliko ste konstruktivni. Čudi me da nam zamjera da nismo konstruktivni, s obzirom da je prihvatio gotovo, kažem, sve naše mjere iz onog prvog paketa, čak smo pogodili i procjenu troškova za proračun, ali da sad čeka, evo, mi ćemo požuriti, pa neka prepiše, bit će nam drago i ovaj paket, s tim da bismo mi apelirali ovaj put na premijera da zaista prihvati naš prijedlog usklađenja mirovina sa inflacijom, odnosno naravno sa tim povoljnim indeksom, kako se ne bi smanjivala konstantno kupovna moć najugroženijih, a to su umirovljenici. Mi ćemo svakako zahvatiti, odnosno obratiti pažnju na one najugroženije, na one najsiromašnije, a to su pored umirovljenika i radnici koji primaju do 4000 kuna plaće. Dakle, to je ono što vam mogu sa sigurnošću reći. Isto tako, mi smatramo da je potrebno uvesti još jedan, ako hoćete nazovite ga
pa mjeru, ajmo reći, energetskih vaučera ili vaučera za siromašne, a naravno kojim će se kompenzirati porast cijena energije, jer cijene energije dalje rastu. Evo, HEP sada najavljuje, kako sam čitala, i dodatan rast cijene električne energije. Znamo da se za poduzetnike nije učinilo gotovo pa ništa, tako da ne bih vam htjela sada otkrivati baš sve mjere, mi ih još onako klešemo, ali kažem, kroz nekoliko dana imat ćemo apsolutno sve precizno definirano i ja se nadam da će vlada imati sluha. A i bit će novaca u proračunu za to što je... Pa gledajte, prilikom usvajanja rebalansa proračuna ministar Marić i Andrej Plenković su pojašnjavali da se i prihodi od PDV-a i prihodi uslom od trošarina o kojima smo pričali planiraju na još većoj razini nego li su planirani kad smo prvi put planirali proračun za ovu godinu, jer se očekuje izvrsna turistička sezona i unatoč nešto nižim projekcijama rasta BDP-a nego što su to bile prvotne, oni očekuju više prihode. Pa hajmo onda te više prihode usmjeriti onima koji su najpotrebitiji, dakle onim najsiromašnijima, dakle umirovljenicima i radnicima koji primaju niske plaće, a naša je procjena da je to oko trećine stanovnika Republike Hrvatske. S druge strane vidimo da spominjali ste sami energente, osim goriva, električne cijene, tu je svakako i plin. Europska unija postigla za sada dogovor oko embarga na naftu morskim putem kada su u pitanju ruska nafta. Vi ste bili dosta kritični prema dogovorima koji idu sa Mađarima. Naime, što je tu sada zanimljivo? Zanimljivo je, naime, na samom tom samitu premijer je rekao da je dao garancije Viktoru Orbanu da će JANAF osigurati dovoljne količine nafte za mađarske potrebe. Zašto ste toliko skeptični prema tom dogovoru? Znamo da je dan poslije tog dogovora ovdje u Zagreb stigao mađarski ministar vanjskih poslova na dogovore ili možda nekakve razmjenu mišljenja s našim ministrom gospodarstva. Dakle, hrvatska javnost jako dobro pamti i mislim da ćemo pamtiti i osjećati posljedice toga još jako, jako dugo. Činjenicu da je već jednom HDZ-ov premijer na koruptivnim osnovama dogovarao sa Mađarskom zapravo sigurnost opskrbom energijom upravo Mađarske. U tom smislu svaki istup premijera Plenkovića, a govorimo čak i o premijerima iz iste stranke, svaki istup premijera Plenkovića na kojem se on sam sebe zapravo hvali kako je bio ključna figura u postizanju dogovora sa Orbanom, meni miriše na korištenje nacionalnih resursa, hrvatskih nacionalnih resursa u korist Mađarske. Dakle, naravno da je... A zašto bi to bilo to? Naravno da je vrlo pozitivno da se evo JANAF-ovi kapaciteti iskoriste na način da se trguje, pa bilo to i sa Mađarskom. Međutim, ja se nadam da tu u te kapacitete, odnosno u tu trgovinu, da se zapravo ukalkulirao apsolutno svaki trošak JANAF-a, govorimo o transportnom trošku, i da se tu nije išlo onako u korist Mađara umjesto Hrvatske. To ćemo tek vidjeti, to pregovori traju, mislim, detalje još ne znamo. Vidjeti. Mene uvijek zabrinjava, jer kažem, iskustvo nas uči da smo nekako, nakon što smo predali hrvatsku naftu u Mađarskoj, uspjeli ugasiti hrvatske rafinerije i osigurati rad mađarskim rafinerijama, a zatim kupujemo od Mađarske naftne derivate, odnosno energetske derivate, i to po puno, puno skupljim cijenama nego što to kupuju građani Mađarske. Mm-hmm. Evo, upravo zbog toga se uvijek bojim kada govorimo o korištenju hrvatske energetske infrastrukture koja je izgrađena hrvatskim novcem, dakle novcem građana Republike Hrvatske, a kada nam je sa druge strane za stolom mađarski premijer koji jako dobro zna odraditi posao za svoju zemlju, a naravno uvijek nekako na štetu hrvatske zemlje, dakle hrvatskih energetskih resursa, hrvatske infrastrukture, hrvatskog gospodarstva, hrvatskih rafinerija koje danas nažalost ne rade, dok evo sa mađarskim rafinerijama i njihovom proizvodnjem nema problema. Pa ima sada, ako će morati mijenjati ovu formulu za naftne derivate, vidjeli smo da su Mađari to spominjali kao nekakav problem kojim zahtjeva neko vrijeme. S druge strane, vidjeli smo ovaj potez, uredba u kojem, prema kojoj strani državljani ne mogu u Mađarskoj kupovati gorivo po cijenama koje to kupuju Mađari, nego po tržišnim. Veliko je pitanje, vidim da do sada Europska unija nije reagirala, to je dakle nejednakost građana Europske unije u jednoj državi članici. Premijer je rekao da to sigurno neće proći, međutim to funkcionira već jedno desetak dana. Pa ja bih rekla da Viktor Orban zapravo cijelu Europsku uniju naprosto
pa bit ću tako slobodna izraziti se vrlo, vrlo onako iskreno, pravi budalama. Na koji način? Na taj način da naprosto on uvjetuje cijeloj Europskoj uniji taj embargo na rusku naftu i to vrlo čudnim uvjetima. Primjerice, evo, zadnji paket sankcija uvjetuje time da se skinu sankcije ruskom patrijarhu Kirilu. Da, to je najnovije. Dakle, kada se mislilo da je sve riješeno, s obzirom da to trebaju amenovati veleposlanici država članica, sada vidimo da je to neki novi uvjet. Tako je. Dakle, Viktor Orban kupuje čovjek vrijeme, vjerojatno i uvjetuje da bi izborio najbolju poziciju tako za je, sebe. Konstantno iznalazi način i nove uvjete kako za svoju zemlju osigurati što bolju poziciju i to mu naprosto uspijeva. I ja nemam protiv toga da mu to uspijeva dogod to ne oštećuje građana Republike Hrvatske i kažem hrvatsko gospodarstvo, hrvatsku infrastrukturu i hrvatski energetski sektor. Dobro, što mislite onda o ovoj izjavi premijera da bi Hrvatska mogla biti energetski hub za središnju Europu? Hrvatska je mogla biti energetski hub. Hrvatska, zašto sad ne bi Hrvatska mogla je mogla biti gotovo pa samo dostatna energetski. U tom smislu, nažalost, propustila je posebno u posljednjih 6 godina pod vladavinom Andreja Plenkovića iz prostog razloga što je ona svu svoju infrastrukturu koju je izgradila dala u ruke tuđe države, dakle druge države. Da, točno je, mi imamo i naftovodnu infrastrukturu, imamo, ali nemamo svoje rafinerije. Zašto? Jer smo naprosto dozvolili da nam se rafinerije ugase u korist tuđih mađarskih rafinerija u Slovačkoj i Mađarskoj. Zatim imali smo i nešto svoje sirove nafte, međutim odlučili smo predati potpisom Tomislava Ćorića tu sirovu naftu u drugu državu kako bi druga država prerađivala tu naftu i nama po skupljim cijenama nego u vlastitoj državi prodavala naftne derivate. Da, izgradili smo i LNG infrastrukturu, nažalost, na nezakonitim osnovama. Još danas čini mi se da brod stoji pod zastavom Maršalskih otoka, valjda zbog utaje poreza vlastitoj državi. Nam je sad glavni ali smo infrastrukturu dali u dugoročni zakup ponovno toj istoj tuđoj državi. Da smo odmah izgradili kopneni LNG terminal i zakupili, odnosno ostavili dostatne kapacitete vlastitoj zemlji, a sa ostatkom kapaciteta trgovali, sad bismo mi bili u poziciji da ucjenjujemo i Mađarsku i Sloveniju i bilo koju drugu zemlju koja je to potrebno. Da nismo predali svoju sirovinu, svoju naftu drugome, mi bismo danas imali mogućnost i zatvarali rafinerije, mi bismo mogli imati mogućnost da prerađujemo tu naftu i da svoje naftne derivate prodajemo. Dobro, znači da smo još jedna ulagali u svoje izvore energije, šansa. A ne omogućili... Dakle, mislite, moramo i druge teme proći, mislite da toga neće biti ništa, znači nikakav energetski hub neće biti ostvaren? Pa evo, da li vi mislite da će biti ostvaren s obzirom ja na predaju energetskog sektora Republike Hrvatske u mađarske ruke, što je počelo sa potpisom Ive Sanadera, a nastavilo se i to jačim tempom, vrlo sofisticirano potpisima ministra Ćorića i Andreja Plenkovića. Kada spominjemo premijera, znamo danas je on bio upitan, jučerašnje saslušanje, gotovo 3 sata je trajalo saslušanje glavne državne odvjetnice, pa prije nego što to iskomentiramo, poslušamo kako je premijer doživio ta jučerašnje saslušanje, pa ćemo to iskomentirati. Ono što je jasno, i to treba otvoreno reći, dakle nije to sad nekakva velika demokratska kultura, nego je to jedno bezobzirno huškanje nekoliko malih oporbenih stranaka, prije svega na HDZ, a onda isto tako enorman politički pritisak na državno odvjetništvo koje rade oni. Dakle, ne može se huškati niti na neku političku stranku, jer tamo ovo što sam ja malo vidio što je sve izgovoreno, pa to ne bi, kako kaže narod, pa s maslom prihvatio. A naravno, ja to odbacujem najoštrije i ta huškačka atmosfera koja se otprilike sastoji, ljevica će bacat lopovi, korumpirani, krajnja desnica će govoriti izdajnici, vam je okvir koji radi se od oporbe, od Milanovića, od pojedinih, kako ste vi rekli, medijskih navoda, ali mi smo na to navikli, međutim, narod vidi ko je tu ozbiljan, ko je odgovoran, dakle, dok se oni bave time,
mi rješavamo strateška pitanja za Hrvatsku, kao što je članstvo u europodručju, vodimo računa o energetskoj situaciji u Hrvatskoj, vodimo u krajnjoj liniji računa o međunarodnoj reputaciji zemlje i ulažemo ovdje u Slavoniju. Svak radi svoj posao, znate. Oni koji imaju vremena, ne pridonose ništa konkretno, se bave sa ta dva okvira i to je jasno već godinama. Ja to doživljavam 6 godina, a ono što je tu bitno je da huškanje prema državnom odvjetništvu, politički pritisak ne dolazi od nas. Samo bi neko izrazito glup i neinformiran mogao tvrditi da ja ili HDZ utječe na državno odvjetništvo ako pogleda što se događalo u zadnjih, ajde recimo, 3,5 mjeseca. To moraš biti ekstremno glup pa da tvrdiš da postoji utjecaj HDZ-a na državno odvjetništvo. Da to postoji, onda sigurno ne bilo procesa ni protiv Horvata, ni protiv Aladrovića, ni protiv Miloševića. Dakle, ako je neko toliko zaslijepljen i misli da su ljudi blesavi pa će im povjerovati, ok. Ali to je tako. To su huškači, to je inkvizicija, to nije saslušanje i to je sramota za hrvatsku demokraciju što si neka sitnež dopušta. Evo, čuli smo, prilično oštro je premijer reagirao, pogotovo ga očito najviše smeta to oporbeno prozivanje da HDZ drži šapu nad DORH-om, ali zapravo cijelim pravosuđem. Rekao je da ste provodili jučer nad glavnom državnom odvjetnicom inkviziciju, da je to bilo ne rasprava koja nije na razini očito neke po njemu demokratske kulture, već huškanje i da netko mora biti zaista ekstremno glup da pomisli uopće da HDZ ima utjecaja na DORH. Pa evo, da parafraziram premijera, moraš biti ekstremno korumpiran da prihvatiš biti na čelu pravomoćno presuđene kriminalne organizacije, dakle HDZ-a. Međutim, da se vratimo na saslušanje državne odvjetnice, ono što je bio cilj saslušanja jeste utvrditi je li postojao eventualni politički pritisak na državno odvjetništvo i državna odvjetnica je upravo potvrdila ono što je i sam premijer rekao. Dakle, jer cijela priča počela upravo od samog premijera koji je mrtav hladan izjavio, a državna odvjetnica potvrdila da je premijer izrijekom tražio od nje da reagira, i to u medijima, na navode Zorana Milanovića. Dakle, naravno da je to pritisak DORH-a, to je na DORH, to je dakle eklatantan politički pritisak poslodavca ka zaposlenici, nad zaposlenicom, jer ne zaboravimo, upravo premijer Plenković i njegova saborska većina imenuju i razrješuju državnu odvjetnicu Zlatu Hrvoj Šipek. Što je to nego politički pritisak? Ako je premijer sklon na telefonskim putem, odnosno telefonskim razgovorima, davati naputke glavnoj državnoj odvjetnici, što treba učiniti u kojem trenutku? Da nisu reagirali na to, da nisu reagirali ni na Zorana Milanovića, što vjerojatno u očima gospođe Hrvoj Šipek isto djeluje kao politički pritisak, ali ona je jučer prozvala i ostatak zapravo političara. Nije rekla da nema političkih pritisaka, ali oni ne dolaze od premijera, valjda koliko dolaze od svih ostalih, da je tu DORH na nekoj vjetrometini koji ima svako pravo hračnuti na njihov rad. Problem je tu i u medijima, kaže, nekakvim raznim stručnjacima koji to sve komentiraju i da to nije u redu, da oni zaista žele samo raditi i da ih se puste na miru. Ajmo prvo razriješiti ovo da nije reagirala nakon premijerovog naputka kojom je naložio, odnosno tražio nje da reagira. Dakle, državna odvjetnica, državno odvjetništvo je izdalo priopćenje u medije upravo temeljem istupa, odnosno nakon istupa Zorana Milanovića i nakon telefonskog razgovora državne odvjetnice sa premijerom. Dakle, da, ona je pristala na politički pritisak Andreja Plenkovića i da, odradila je posao po naputku Andreja Plenkovića, upravo kako on tražio, reagirala je u medijima. Dalje, u tom priopćenju ona tvrdila da niko ne vrši pritisak na nju. Mislim, o čemu pričamo. Dakle, vi ne možete uspoređivati istupe premijera koji jest poslodavac državnoj odvjetnici i o kojem ovisi pozicija državne odvjetnice sa istupima bilo kojeg političara koji ima osnovanu sumnju u kazneno djelo, a koji ni na koji način ne može utjecati na posao državne odvjetnice.
Dakle, da ne govorim o medijima, o činjenici da je državna odvjetnica izjavila da ona osjeća veliki pritisak od medija, od istraživačkih novinara koji zapravo odrađuju posao koji DORH ne odrađuje, da pače čak i pokušava sakriti neke afere, vidjeli smo u slučaju Žalac što se zbivalo, dok uopće ne osjeća pritisak kad ju njen nadređeni nazove i uputi ju da kao neovisno tijelo reagira na nečiji istup. Naprosto ju pokušava uvući u svoj politički obračun. Dakle, koristi ju kao instrument političkog obračuna. Dakle, to je pritisak sa vrlo visoke pozicije moći u odnosu na istraživačke novinare koji otkrivaju afere, koji pišu aferama, koji iznose osnovane sumnje, koji pribavljaju dokumentaciju i dokaze o počinjenju kaznenih djela. Među ostalim vidimo što se tiče samog rejtinga, HDZ-u to i dalje ne šteti, bez obzira na sve prozivke, afere, uhićenja, drže tu svoju stabilnu biračku bazu. Je li točno da je SDP unajmio Alexa Browna, poznatog američkog političkog stručnjaka za marketing i kampanju za ove predstojeće izbore, dakle da poboljša imidž i SDP, ali i vašeg šefa Peđe Grbina? Pa dobro, mislim, nije tajna, naravno, to su naprosto naše unutarnje organizacijske stvari, naravno da smo pojačali svoju infrastrukturu i da radimo konstantno na našoj infrastrukturi, pa ako hoćete i u ovom kontekstu da zapravo ćemo koristiti usluge gospodina Alexa Browna, ali i brojnih drugih, to je nešto što je uobičajeno, naravno u svakoj političkoj stranci. Dobro, on je poznat još iz kampanje Zorana Milanovića, dakle nije nepoznat hrvatskoj javnosti u tom smislu, pa da je još jedan u nizu stručnjaka za komunikaciju, marketing, politički. Da, jasno. Pa mnogi hrvatski stručnjaci su vrlo poznati i vrlo medijski eksponirani koji rade i za HDZ, i za MOST, i za SDP, i za brojne druge. Dakle, da, točno je. Dakle, pojačavamo svoju ne samo političku osnovu, nego i infrastrukturu, organizaciju i naravno da se pripremamo da ponudimo našim građanima sveobuhvatni program. Ne samo po pitanju ovih događaja koji nam se naprosto zbivaju iz dana u dan, nego i dugoročne programe kojima nastojimo unaprijediti i naše djelovanje, ali i život građana zbog kojih smo tu. Vrlo kratko za kraj. Danas je bivši šef fonda Damir Vanđelić predstavio svoju znanstveno-razvojnu inicijativu, skraćeno ZRIN. To je neprofitna udruga koja se bavi javnim politikama, nudi neka rješenja za neke goruće probleme u državi i društvu. Mislite li da gospodin Vanđelić ima političkih ambicija, da ovo samo nešto u nastajanju, u smislu da se politički angažira, da će iskoristiti sad ovaj prostor sljedećih mjeseci, godina, da bi se pozicionirao tu? Da, pa moram priznati da ne pratim pretjerano druge političke aktere u tom smislu kako se organiziraju. Zaista, ono što je interesantno je da su sada valjda popularno to osnivanje udruga prije osnivanja političkih stranaka. Da. Dobro, oni su sad najavili u srpnju stranku. Međutim, gospodin Vanđelić nije nepoznat hrvatskoj javnosti. Dakle, on je bio šef Fonda za obnovu i već tada je zapravo i HDZ pokušao gospodina Vanđelića aktivirati u političkom smislu na nivou grada Zagreba. Tako da možda otuda aspiracije na nekakav viši politički nivo od strane gospodina Vanđelića, ali kažem, nemam stvarno nikakve potrebe komentirati. Ima li mjesta za njega u politici? Za bilo koga, neću uopće komentirati gospodina Vanđelića, ali za bilo koga ko pošteno namjerava služiti građanima Republike Hrvatske, apsolutno ima mjesta i apsolutno su zapravo poželjni, pošteni ljudi, neumočeni u ikakve afere, oni koji neće krasti novac građana Republike Hrvatske i zaista oni koji će pošteno odraditi svoj posao. Gospođo Ahmetović, hvala vam za danas. Hvala vama.